Lijepi i topli dani nisu jedino vrijeme kada možemo imati šarenilo u našim cvjetnjacima ili okućnicama. Većinom je to u vrijeme proljeća i ljeta. Sa proljećem se bude visibabe, jaglaci, narcisi i drugo cvijeće koje nagovještava buđenje prirode i dolazak lijepog vremena. Ali postoje različite cvjetnice koje dospijevaju ili cvjetaju u različito vrijeme. To jest potrebni su im različiti uslovi i temperature. O uzgoju raznog cvijeća već imate dosta video savjeta na našem kanalu, pa svakako zapretite kanal i na vrijeme se pobrinite da vaše cvijeće bude lijepo, bujno i da raskošno cvjeta. Danas ćemo govoriti o nekoliko različitih cvjetova koji podnose dosta niske temperature i mogu vas uveseljavati i tokom cijele zime. Ni sada nije kasno da ih posadite i dodate dašak proljeća prije nego ono i službeno nastupi kalendarski gledano. Neke od vrsta koje podnose niske temperature su mačuhice, jaglaci, belis i gazanije, pa ćemo danas reći o svakoj od njih pojedinačno, koje uslove zahtjeva i kako da ih održavate. Upadljivi cvjetovi jarkih boja čine jaglace atraktivnim u toku zime i ranog proljeća. Kao jedan od vjesnika proljeća, jaglac svojim cvijetom na livadama simbolizira pobjedu nad zimom. U narodu se za njega kaže da je ključ koji otvara vrata proljeća. Njegov latinski naziv je Primula acaulis i izveden je od riječi primus, što znači prvi, i odnosi se na rano cvjetanje. U prirodi jaglac raste na livadama, proplancima i šumama, od marta pa do maja, ali zbog ljudskog nemara, prekomjernog i nepravilnog branja, danas je značajno prorijeđen i može se naći na vrlo malo prirodnih staništa. Međutim, danas se uzgaja kao hortikulturna biljka sa više stotina domaćih vrsta, varijeteta i hibrida, koji se razlikuju po boji, obliku i periodima cvjetanja. Uglavnom se tu radi o trajnicama niskog rasta od 10 do 30 cm visine sa izraženim cvjetovima jarkih boja. Po pitanju njege je nezahtjevan, a ovisno o vrsti može se uzgajati gotovo svuda, u dvorištu, na terasi ili čak unutra u sobi. Jaglac je otporna biljka kojoj hladnoća i umjereni mraz ne štete. Razmnožava se sjemenom od februara do juna ili se može razmnožavati dijeljenjem bokora nakon precvjetavanja. Za sadnju su pogodni polusjenoviti položaji ispod listopadnog drveća, gdje će u toku cvjetanja dobivati dovoljno svjetla, a kasnije kad precvjeta i nastupi period mirovanja imati će hladovinu i vlagu. Jaglac se također može uzgajati u posudama. Zemlja u kojoj je posađen mora biti propusna i umjereno vlažna. Za uzgoj u posudama ili saksijama potrebna je posuda većih dimenzija sa dobrom drenažom. Kako listovima jaglaca ne godi kvašenje i orošavanje, idealno je zalijevanje zemlje oko biljaka. Prihranjuje se tekućim mineralnim gnojivom za cvjetanje od oktobra pa do početka cvjetanja. Da bi pojava novih cvjetova bila brža, potrebno je redovno uklanjati one precvjetale. Također je potrebno i ukloniti sve eventualno oštećene ili istrunule listove. Kao saksijske kulture u zatvorenim prostorima koje svojim živim bojama unose duh proljeća, jaglace su odličan izbor za prozorske daske i svijetle i prohladne prostorije. Najbolje će napredovati u prostoriji sa jutarnjim suncem, ali na temperaturi od 5 do 18 stepeni. One su osjetljivi na nagle promjene temperature. Za sobne prilike uzgaja se manji broj vrsta poput Primule obkonika, Primula sinensis, Primula malokoides i Primula grandiflora. Mačuhice su također ukras naših vrtova. Nisu zahtjevne biljke, otporne su na niske temperature, odlikuju se raznobojnim cvjetovima.
Ove lijepe cvjetnice su često ukras naših livada i vrtova. U narodu se susreću različiti nazivi: maćuhice, dan i noć, maćuhe, poljske ljubičice, livadske ljubičice, gospina ljubica, udovica, udovičica. Odlikuju se velikom raznolikošću veličine i obojanosti cvjetova. Maćuhice spadaju u porodicu ljubičica i imaju mnogo podvrsta i formi. Najčešće se u prirodi susrećemo sa dvije podvrste: Viola tricolor arvensis sa manjim bijelo-žutim cvjetovima i Viola tricolor vulgaris sa većim ljubičastim cvjetovima. Ali u našim vrtovima čest je ukras Viola tricolor hortensis sa raznobojnim cvjetovima i koja se ne sabire u ljekovite svrhe, već služi za ukras naših vrtova, parkova i balkona. Mogu biti jednogodišnje, dvogodišnje ili kratkotrajne trajnice u zavisnosti od varijeteta i vremena sadnje. To su male biljke visine od 10 do 30 cm sa razgranatim stabljikama. Stabljika je šuplja, a listovi jajasti i po rubu reckavi. Iz pazušaca listova pojavljuju se cvjetovi na dugim peteljkama. Cvjetaju od maja do septembra, ali pošto su veoma otporne na niske temperature, njihovi cvjetovi se najranije pojavljuju u našim vrtovima i ostaju do kasne zime. Sklone su međusobnom križanju i otuda njihova velika raznolikost. Maćuhice nisu zahtjevne biljke, odlično uspijevaju i u polusjeni. Veoma su otporne na hladnoću i niske temperature. Pogoduju joj rahla i odsjedita zemljišta, a ne pogoduju prevlažna zemljišta zbog položenih stabljika. Maćuhice se sade na razmak od 20 do 30 cm i potrebno ih je nakon sadnje dobro zaliti vodom sobne temperature i pri tome paziti da se ne zalijeva lišće. Mogu se saditi tokom jeseni, rane zime i ranog proljeća na dobro dreniranom zemljištu. Boljom se opet pokazala jesenja i zimska sadnja nego proljetna, jer biljke razviju korijen, budu jače i daju više cvjetova. Ukoliko kupujete presadnice, obratite pažnju na izgled biljke. Listovi trebaju biti zdravi, zeleni, a biljka puna cvjetnih pupoljaka. Gnojite ih sa gnojivom koje je bogato fosforom i kalijem. Tokom sušnog razdoblja nastaviti sa redovnim zalijevanjem, a tokom perioda cvjetanja potrebno je odstranjivati ocvale cvjetove i suhe grančice, što će doprinijeti produžetku cvjetanja, dati krupnije cvjetove i sačuvati sam lijep oblik biljke. Starije biljke visokih varijeteta i formi možete skratiti i za 15 cm i na taj način produžiti period cvjetanja. Naravno, potrebno je i redovno uklanjati korov oko ovih cvjetova. Belis ili tratinčica je cvijet kojeg gotovo svi ljudi znaju. Postoji jako puno vrsta tratinčica, od onih ukrasnih hibrida do divljih vrsta koje nalazimo u prirodi. Ovoga puta ćemo govoriti o hibridnim vrstama, a ovo divlje je najbolje ostaviti u prirodi gdje im je i prirodno stanište. Tratinčica je niska grmolika višegodišnja vrtna biljka, a najčešće dvogodišnja biljka koja uljepšava naš vrt sa cvjetovima od marta pa sve do juna. Cvjetovi tratinčice mogu biti raznobojni, bijeli, crveni, ružičasti ili pak kombinirani. Ovo vrtno cvijeće je iz porodice Asteracea, a domovina biljke je Europa i Mala Azija. Podnosi jako dobro hladnoću, a voli sunčana ili polusjenovita mjesta u vrtu. Također voli da uvijek ima umjereno vlažan supstrat i barem svakih 15 dana da dobije prihranu, bilo kojeg od gnojiva za cvijeće. Belis se sadi u vrt tokom jeseni ili u proljeće. U proljeće se može naći najveći izbor tratinčica u vrtnim centrima, zajedno sa maćuhicama i raznim vrstama vjesnika proljeća.
Gazanija je još jedna višegodišnja biljka iz porodice glavočika Asteraceae. Niskog je rasta, naraste tek do 30 cm visine. Listovi su skupljeni u prizemnu rozetu, kopljasti su i duguljasti, na rubu lagano savijeni. Na licu su tamnozeleni, a naličje im je srebreno. Cvjetovi su pojedinačni i veliki, promjera od 5 do 8 cm i rastu na vrhovima stabljika. Cvjetni vjenčić može biti bijele, žute, narančaste, ružičaste ili bakreno-crvene boje, često i višebojni ili sa nekim tamnim točkama na bazi svake latice. Cvate od proljeća do jeseni, no cvjetovi se otvaraju samo po suncu. Gazanija raste na izravnom suncu na dobro dreniranom tlu. Puzeća je biljka te za kratko vrijeme prekrije veće površine. Vrlo je otporna, listovi su prekriveni voštanom prevlakom, te biljka dobro podnosi sušu i posolicu, zbog čega je dobra za sadnju uz more. Tolerira i tla slabije kvalitete. Biljke je dobro redovito zalijevati, no bez problema podnose kraća sušna razdoblja. Gnojimo ih u proljeće te za vrijeme intenzivnog cvjetanja. Lukovičasto i gomoljasto cvijeće čest je ukras u vrtu, a dolazi vrijeme njihove sadnje. To ćemo ostaviti da ipak bude tema za sebe, pa malo detaljnije opisati na šta to treba obratiti pažnju i kako se sade pojedine vrste. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, podijelite ga sa prijateljima na društvenim mrežama i svakako ne zaboravite zapratiti naš kanal kako bi na vrijeme vidjeli sve video savjete i uspješno održavali vaše cvijeće, čija sezona upravo kreće sa dolaskom proljeća. Čekaju nas mnogi radovi, pa nemojte ništa propustiti.